Dakle, ja se nadam da se neće dogoditi da Crna Gora krene putem srpskog sveta. Nadam se da neće se ići u smjeru ovom gdje postoje određene najave da će novi predsjednik se zalagati za to da svi oni koji sada žive u Srbiji, a porijeklom su iz Crne Gore, dobiju pravo glasa. To će u potpunosti izmijeniti političku sliku Crne Gore i onda će uistinu ta neovisna Crna Gora kao država doći u pitanje. Nadam se da će ostati na ovim svojim najavama evropskog puta Crne Gore i obračuna s korupcijom, a ne da će on biti jedna stepenica ka tom srpskom svetu. Novo izabrani predsjednik.